Smo jednoklik, 200 metara, dala sam sve od sebe, posle nije baš duga pauza, ali posle dva mjeseca, eto, vratila sam se, dala sam sve od sebe, želala sam da to bude moja poslednja medalja u juniorskoj konkurenciji i stvarno sam dala svoj maksimum. Tu duše, vrijeme nije bilo baš kako ja znam, ali eto, vetar je bio, otežavao mi je to, ali dala sam sve od sebe. Nadam se u ostatku sezone da ću također isto toliko ostaviti takmičarki na svjetskom prvenstvu. Znači, to je meni, kako bih rekla, lakši način. Ja volim kada izađem napred i kada sam ubedljiva da, i jednostavno, kažem vam, nadam se da ću na svjetskom prvenstvu to ponoviti.